Mislim, jako je teško dati takve procjene. Mislim, u kratkoročnom teško da će biti takvih posljedica. Dugoročno ćemo još vidjeti. Ima puno tu čimbenika koje se još trebaju dokazati. Jedan od prvih je na koji način će se talibanske vlasti ponašati. Da li će se ponašati danas kao što se ponašali 2001. godine, vjerojatno će biti problema. Kako će susjedi, akteri koji imaju interes da se Afganistan stabilizira, kako će se oni ponašati. Tako da je jako teško reći koje će biti posljedice. Vjerojatno postoji uvijek rizik da veći broj migranata iz Afganistana žele ući u Europu, u Sjevernu Ameriku i slične destinacije, ali to ćemo još vidjeti u kojem brojevima. Ovo je drugi puta u 5 dana da predsjednik je otkazao dolazak. Trebamo li mi nešto znati? Ja ne znam. Ako vi ne znate, ko zna? Mislim da je sve ok. Predsjednik je spriječen, nisam imao prilike još s njime razgovarati i vidjet ću kad se vratim ured. Pogledu natrag na ovih 20 godina, je li 20 godina intervencije u Afganistanu otišlo vjetar? Pa teško je odgovoriti na to pitanje. Namjere su svakako bile najbolje, ja želim to vjerovati. Za Hrvatsku je Afganistan otvorio vrata za ulazak u NATO, ali i u Europsku uniju. Jer je to jedan najbolji način kako smo mi, kao što sam rekao danas ovim mladim polaznicima, mogli podijeliti teret s našim saveznicima i time smo se dokazali da je naše mjesto u redovima euroatlantske zajednice, a da ne kažem da je za hrvatske vojnike koji su prošli Afganistan to bila jedna velika škola. Nažalost, izgubili smo jednog vojnika i izuzetno mi je žao, ali to je bila jako teška misija i znali smo da rizik postoji, ali vjerujem da je hrvatska vojska je bogatija danas sa svojim iskustvima iz Afganistana. Je li žrtva Josipa Briša bio uzor? Pa nije. Ja još jednom bi izrazio pijetet prema njegovoj žrtvi, kao i žrtvi svakog saveznika. I naši partneri su i saveznici su gubili puno više vojnika. Hrvatska čak ima sreće da nije bilo više žrtava, jer to je bila jedna opasna i operacija, jedna opasna misija sa visokim rizikom. Hvala.